Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Mlad mjesec u vagi, putovanje koridorom tame, astrolog Ana Dominik Rodić. Kroz prizmu totalno pomračenja sunca dolaze iskrene emocije i potreba ljudskog bića da iskaže ljubav, brižnost, nježnost i empatiju. Budući da se astrološki nalazimo u periodu koji je opisan kao neka vrsta koridora pomračenja i trajaće do 28.10. Ovaj mlad mjesec će biti posebno izazovan svima. On nas priprema kroz svoju strogu energiju da unosimo u sebe emocije koje će nas upotpuniti, ali i mnogo nestrpljenja projektovanog činjenicom da zaslužujemo bolje i da trebamo dobiti to bolje, a ne čekati vječno. Ovo se naravno tiče percepcija i u redu je da tako se osjećamo, ali ono što nije dobro je da na tome gubimo strpljenje. Gubitak strpljenja u ovako napornoj situaciji kao što je tranzit tame koja se prožima kroz kosmičku energiju može donijeti ogromne rizike. Svakako, bilo koja vrsta tame u čovjeku budi pomračenje motiva koji su kao povez preko njegovih očiju. Jako je bitno da budemo ekonomični sa svojim energijama i vremenom, kako bi u tami našli energije da zasijamo za one koji su pleme naše duše. Onaj savjet koji mogu s vama podijeliti je taj da mlad mjesec u vagi je u stanju plutajući se usmjeriti u cilju naših motiva ukoliko su oni pravedni. Samo je bitno da savladamo jednu vještinu. Kako bi uhvatili ritam, moramo znati izjednačiti disciplinu našeg djelovanja nad onim na čim imamo uticaj i nad onim na čim nemamo uticaj. Tako dobijamo mapu za kretanje kroz koridore tame. Ono što nazivamo koridorom tame jeste proces razmjene kosmičke energije koji se dešava od pomračenja sunca pa sve do pomračenja mjeseca 28. oktobra. Mlad mjesec koji slijedi od 14. oktobra možemo posmatrati kao ponovno rađenje naših emocija nakon izgradnje naprednije verzije našeg ega. Ova situacija će biti iznimno značajna za vazdušne i vatrene znakove. Rađanje novog emocionalnog bića svih nas će se dogoditi na zgarištu nedostatka mira. Baš ovo gušenje energije u znaku vage daje do znanja koliko je mir krhkog pojma. Pred samu pomrčinu i mlad mjesec dešavaju zli i užasni događaji koji nam sugerišu da je energija harmonije i pravde u kojoj je snaga znaka vage prigušena. Tako će biti sve dok ne izađe iz koridora tame. Posebno će se ovim mladim mjesecom vibrirati znak Vodolije. Ovaj znak će nakon pritiska pomračenja sunca osjetiti u sebi probuđenost nove snage koja će se dizati iz pepela nepravde. Svoju snagu će konstruisati više na zlu koji je vodio, a da je nepravedno bilo prema njemu bliskim osobama. Vodolija kupi snagu i raspoznaje kako izjednačiti svoju energiju sa svojim osjećajima. Kroz ovaj proces dobit će otvorene mogućnosti da se izbori za neke situacije koje će njega staviti u poziciju prepoznatljivosti. U periodu koridora tame, Vodolije bi mogli ljudi koji su dobri obasipati ljubavlju i pažnjom, dok one koji su loši, strahopoštovanjem, kao i do sada, postavit će se revolucionarni duh gdje treba biti. Samo za razliku od prije, vrijeme u kome se bude nalazilo će biti vrijeme spremno za revolucionarna djelovanja. Kristali koji mogu osnažiti karakter ovog znaka i osvježiti intuiciju jeste mineral plavi opsidijan i safir. Oni će nuditi zaštitu duhovne energije i boljni fokus na ono što intuicija diktira.
Nakon pomračenja sunca, žestoke emocije će se rasplamsati kod znaka Strijelca. Slično kao Vodolija kojom vlada Uran, Strijelčev vladar Jupiter će teško tolerisati na nivou svojih emocija nepravdu i zlo koje vidi. Zbog svoje optimistične prirode, sebi neće dati momente da svoju ljutnju stvara u uništenje. Oduprijet će se bijesu i pružiti ruku pomoći onima kojima će to najviše trebati. Na taj način će bolje znati kakvu pravdu možda mogu stvoriti za one koji su njima bitni i na koje su oni slabi. Preuzet će veliku kontrolu nad svojim emocijama, jer će u izazovnoj situaciji biti u stanju da održi disciplinu. To im može donijeti mnogo blagoslova na samom kraju. Od minerala i kristala se preporučuje ametrin. Ovaj mineral će nuditi odličan balans intuicije i energije. Na taj način će Strijelčevi ostvariti više nego očekuju. Kako bi svjetlost bila ta koja guši tamu, potrebno je da njen odraz prepozna znak u kome je zatamljenje počelo. Vage će imati snagu i otpornost na pomračenje sunca koje će roditi mlad, elegantni mjesec u svojoj mračnoj kolijevci. Nakon tame koja će testove vage poremetiti, dolazi na red ponovna stabilizacija i ukazivanje novorođenih emocija koje će vagi dati moć da unese ponovno harmoniju u sve ono što primijeti da nije kako bi trebalo biti. Istovremeno, ovakvo stanje može kod vaga stvoriti melanholiju i tugu radi onoga što je haos učinio ljudskim dušama. Iako je ovo relativno buđenje ovog znaka, moraju biti oprezne one vage koje se profesionalno bave pomoći ljudima. Sugeriše mineral duginog mjesečevog kamena i žutog fluorita. Ova dva minerala umirit će uzburkane emocije vage i podržati njene intelektualne sklonosti koje su sada u stanju da mnogo toga riješe. Posebno iskustvo kroz ovaj mlad mjesec će imati znak lava. Ove ponosne i plemenite individue će nakon pomračenja sunca, koji je vladar lava, imati ogromno olakšanje na izlasku mladog mjeseca. Osjetit će olakšanje i vraćanje njihove snage i poleta natrag. Sagledavanjem okoline će shvatiti da je vrijeme da izađu van svoje energetske paralize i počnu prenositi optimizam i samouvjereno ponašanje ostalima u okolini. Time će oplemeniti sebe istovremeno i jako brzo steći neke njima bitne simpatije. Predlaže se crveni mjesečev kamen i pirit. Upravo će kombinacija tih minerala putem meditacija regenerisati energiju lava i očistiti njegove emocije. Astrolog Ana Dominik Rodić, Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.